Dragi gledatelji i slušatelji, dobrodošli u još jednu povijesnu četvrt. E, proslava svetkovine presvetog tijela i krvi Kristove vjerojatno je vjerojatno zgodna prigoda za progovoriti o shvaćanju tijela u ne samo teologiji, nego i povijesti kršćanstva. I u tom smislu jedna od moguća tema bila bi e, razgovor o podrijetlu toga srednjevjekovnog blagdana. Međutim, na molbu e, svojih suradnika odlučio sam e, večeras progovoriti o drugoj temi koja se također tiče na neki način odnosa prema tijelu u ranome kršćanstvu, naime o gnosticizmu, gnosticima i razlici između gnostičkoga i pravovjernoga kršćanstva. Poput niza drugih modernih ili starih mitova, gnostici su također danas postali jedan od temeljnih sastojaka različitih teorija zavjere i ne samo u tom popularnom ambijentu, već i u istraživanjima ranog kršćanstva, spomen gnostika, gnosticizma, gnostičkih evanđelja igra vrlo važnu ulogu. E, treba reći da iz perspektive povijesti kršćanske teologije, riječima Karla Ranera, e, gnostička verzija prema činjenici utjelovljenja i na neki način važnosti ovoga materijalnoga u kršćanskoj teologiji, e, jest jedna od najopasnijih krivovjera u povijesti s kojim se rano kršćanstvo moralo boriti, ali ujedno i nekakav uh, izazov te za teologiju sve do današnjega vremena. Uh, nije mi ovdje nakana naravno govoriti uh, o gnosticizmu toliko iz teološke perspektive, međutim čini mi se da postoje neke dimenzije današnjega doživlja gnosticizma koje čine razgovor o razlikama između uh, pravovjernog i gnostičkoga kršćanstva ili kršćanstva i gnosticizma, dakle, i dalje vrlo relevantnima. Naime, možemo reći da gnosticizam, osim što je vrlo popularan i populariziran, dakle, u toj, nekakvoj imamo reći, popularnoj kulturi kroz niz filmova, knjiga i sl. Također je doživio u akademskom diskursu svoje uskrsnuće u drugoj polovici 20. stoljeća i, dakle, istraživanje gnosticizma danas su, da tako kažemo, vrlo popularan segment bavljenja ranim kršćanstvom. E sad, koji su razlozi relevantnosti ove teme? Ponaj prije neki oblici gnostičke misli i danas su vrlo prisutni u duhovnim pokretima poput New age u nekim oblicima, da tako kažemo, degeneriranog kršćanstva i u nizu modernih ideologija poput feminizma, rodne teorije i sl. Dakle, to je na neki način razlog za onu vidljivu popularnost, prisutnost gnosticizma. S druge strane, niz znanstvenih otkrića sredinom 20. stoljeća, od otkrića onih spisa u Nag Hamadi u Egiptu, kao i promjena paradigme o ranom kršćanstvu unutar akademske zajednice, učinile su, kao što sam rekao, gnosticizam izuzetno važnom i, da kažemo, popularnom temom. Možemo drugim riječima zaključiti da danas znamo mnogo više o ranom gnosticizmu nego ikada prije. Pa ipak usprkos tomu, većina vrhunskih stručnjaka koji se bave ovom temom priznaju da je i dalje vrlo teško definirati i jasno odrediti tko su bili gnostici, koja su bila njihova vjerovanja i općenito dati nekakvu zaokruženu, pouzdanu sliku o njihovu djelovanju. Stoga, evo, kao i obično na početku, dakle, na neki način četiri cilja ovoga večerašnjega dakle, izlaganja, je odrediti tko su gnostici bili i što su vjerovali, potom razmotriti njihov odnos prema tijelu i upravo to je kao jedna središnja točka ili jedna od točaka razmimo i laženja sa onim što nazivamo pravovjernim kršćanstvom, potom upozoriti na pojave nekih novih oblika gnosticizma u nekakvom suvremenom ambijentu našemu i konačno upozoriti na neke od razloga zašto držim da je poznavanje rane rasprave između pravjernih kršćana i gnostika dakle, unutar ranoga kršćanstva u kasnoj antici i danas vrlo korisno i zgodno, na neki način zbog, da tako kažemo, razlikovanja duhova ili jasnijeg pozicioniranja, dakle, gnostičkih ideja i misli u ovome suvremenom ambijentu. Da kako gnosticizam u, svojim raznim oblicima zahtijevao bi mnogo više pažnje nego što je moguće posvetiti u ovom kratkom vremenu, pa evo obećem i nekom drugom prilikom pozabaviti se nekim drugim aspektima ovoga pitanja. Dakle, tko su bili što su vjerovali drevni dijagnostici. Gnosticizam inače u stvari moderni termin koji se pojavio u 17. stoljeću i upotrebljava se uglavnom uh, kako bi se opisale dakle vjerske skupine uh, u kasnoj antici poglavito prisutne u drugom i trećem stoljeću uh, s kojima su polemizirali dakle brojni kršćanski apologeti dakle autori toga vremena. Uh, riječ dakle izvorno koja se pojavljuje u izvorima gnosti koji dakle dolazi od grčke riječi gnozis ili znanje i gnosti koji dakle odnosno gnostici bili bi oni koji imaju neko znanje. E, ovdje se konkretno odnosi e, taj pojam na neku vrstu tajnoga znanja kojim su se gnostici dičili. Inače, sam izraz, dakle, gnostikos kao onaj koji, e, kao pridjev, upotrebljavao se u klasičnoj grčkoj filozofiji i još ga je Platon koristio za, za intelektualnu dimenziju učenja. No, da se vratimo sad u drugo stoljeće. Dakle, u drugom stoljeću pojavljuje se čitav niz skupina koje bilo da sami sebe nazivaju gnosticima, bilo da ih njihovi kritičari a, nazivaju time imenom. Dakle, naravno, tomu se onda pojmu pridodaje pozitivna, odnosno negativna odrednica. Očito su bili jedna skupina na margini kršćanskog svijeta ili kao što se danas pokušava u dijelu dakle, znanstvene zajednice pokazati integralni dio toga vrlo raznolikoga navodno ranoga kršćanstva. E, dakle, kao što sam već rekao, postoji ozbiljan problem definicije e, gnosticizma i gnostika, tko su gnostici. Naime, e, stručnjaci se ne slažu oko toga trebali tim imenom nazvat samo one koji su se tako nazivali, e, one koje su tim imenom nazivali njihovi kritičari ili pak skupine i pojedince koji su odgovarali određenim kriterijima dakle, koje mi danas smatramo elementima nekog gnostičkog učenja. E, također, njihovo podrijetlo je u nekoj mjeri nejasno tako ima autora koji smatraju da je pojavi gnosticizma da je najvažniju ulogu igrali su ustvari nekakvi iranski utjecaji izvan ovog neposrednog mediteranskog ambijenta i da bi se radilo o fenomenu koji je možda čak stariji od kršćanstva Um, drugi autori drže da je gnosticizam specifičan fenomen nastao na neki način uh, unutar dijaloga toga židovsko-kršćanskog svijeta sa helenističkim svijetom uh, nekakvih oblika novoplatoničke filozofije i kako god bilo treba reći da u drugom stoljeću po prvi put pouzdano se javljaju skupine koje nose to ime. Um, dakle, oni su bili do, do sredine 20. stoljeća uglavnom poznati najviše iz tekstova crkvenih autora koji su ih kritizirali uh, i prikazivali njihovo učenje. I možemo reći da do otkrića u Nag Hammadiu, dakle na 1945. godine, je, bilo je poznato svega nekoliko izvorno gnostičkih tekstova, tako da je sva starija literatura napisana do sredine 20. stoljeća u mnogo čemu ovisila isključivo o toj kritičkoj perspektivi crkvenih autora. Dakle evo, rekavši to, opet treba naglasiti jedan ozbiljan problem metodološki za istraživanje rani gnostika je manjak izvora, odnosno nepoznavanje dakle čitavo korpusa tekstova koje su oni koristili. U tom smislu htio bih upozoriti na mnoge moderne popularne rekonstrukcije gnostičke misli koje se predstavljaju kao da jasno znaju, odnosno da mogu dati pojašnjenje što su gnostici vjerovali ili mislili i treba reći da većina stručnjaka koji se ozbiljno bave ovim fenomenima su dosta su držani i skeptični, upozoravajući kažem, ne samo na manjkavost izvora, nego i na veliku raznolikost unutar tog svijeta koje danas opisujemo kao gnostički. Naime, postoje rašte skupine od kojih su neke znatno bliže e, onome povijesnom krćanskom pravovjerju, neke znatno dalje i u tom smislu, dakle e, postoje nijanse u intenzitetu na neki način razlika između ovoga središnjega kršćanstva i gnosticizma. Već kao što sam rekao, drugo stoljeće je po, vrijeme pojave gnosticizma u izvorima i to poglavito spog činjenice da se u to vrijeme javljaju i prvi kršćanski apologeti, dakle autori značajnim poput Justina, Tertulijana, Ireneja, Klementa, Aleksandrskog i drugi, koji su svojim spisima počeli napadati neke pojedince ili skupine, nazivajući ih često gnosticima i upozoravajući na to da njihovo učenje sadrži vrlo otrovne i po kršćansku vjeru, dakle, opasne ideje. Dakle, danas se može činiti malo i neobični moštrina s kojom su ti crkveni oci napadali gnostike, međutim u nekom teološkom tradicionalnom smislu, kao što ćemo vidjeti, niz njihovih gnostičkih dakle, uvjerenja zaista u su u radikalnoj suprotnosti sa tradicionalnim kršćanskom teologijom, odnosno duhovnošću. Dakle, ono gdje treba smjestiti nastanak tih gnostičkih misli, zacijelo je upravo ovaj prostor dijaloga gdje kršćanstvo koje dolazi iz tog židovskog ambijenta sa specifičnim shvaćanjem tijela, povijesti, Božje naravi, djelovanja Boga u povijesti i helenističkog svijeta koji je svemu tomu imao znatno drugačije ideje, dakle helenističke filozofije gdje na neki način tijelo je bilo smatrano prolaznom pojavom, čak i negativnom pojavom, ideja osobnog Boga je bila slabo ili nikako poznata, a ideja povijesti dakle nije u ovom smislu bila razvijena. U tom smislu vjerojatno su u pravu oni koji smatraju, koji su opisali gnostičko kršćanstvo kao neku vrstu uh, kršćanskog celofana u koji su zamotane izvorno helenističke dakle, ideje koje dolaze iz područja dakle, nekakve grčke filozofije ili čak ovih dualističkih utjecaja s područja Irana dakle, i općenito bliskog istoka. Dakle ono što treba reći konačno za, kao, nekako, kao nekakav okvir činjenica je da se gnostici i gnostički tekstovi usprkos nastojanjima mnogih autora danas ipak javljaju nešto kasnije od onoga što bismo pisali kao pravovjerno kršćanstvo. I u tom smislu ovaj ambijent o kojem sam govorio današnji akademski gdje se stavlja dakle veliki značaj dakle na na, na taj gnostički ambijent vjerojatno često prenaglašava njihovu važnost, proširenost i i postoji određena tendencija da ih se na neki način datira znatno ranije nego što je to uobičajeno i prošireno. Kako god bilo, Dakle, gnostici su bili najznačajniji, najvažniji protivnik onoga što će postati pravovjerno kršćanstvo i oblikovati se kao povijesno kršćanstvo, dakle, unutar kršćanske tradicije. Inače, sličnost između toga pravovjernog hršćanstva i gnosticizma moguće tražiti na više razina i premda da vrijeme ne dopušta da ulazimo u sve te detalje. Dakle, treba reći da gnostičko svačanje često je dualističko, dakle, koje drži da postoji nekakva suprotnost između tijela i duha, između materije, dakle, i duhovnog svijeta. Vrlo često se u gnostičkim tekstovima stvoritelj svijeta smatra nekakvom vrstom zlog božanstva, a čitava materija, uključujući ljudsko tijelo, dakako onda nekakvim zlim počelom i principom. E, ono što je još možda važnije, dakle njihovo shvaćanje Boga je znatno drugačije od onoga u pravjernom kršćanstvu, a onda iz toga proizlazi drugačije shvaćanje Isusa, njegove uloge, njegovoga poslanja, naravi njegovog poslanja, njegovoga božanstva, čovještva i svega što iz toga proizlazi. Dakle, za ovaj ambijent u kojem se pokušava reafirmirati na neki način to gnostičko kršćanstvo kao je jedan od legitimnih, da tako kažemo, oblika ranoga kršćanstva, vrlo su važne dakle, neke studije koje su sredinom 20. stoljeća, osobito dakle, dijelo Waltera Bauera, pokušale na neki način dovesti u pitanje ono tradicionalno povijesno shvaćanje o razvoju kršćanstva sa nekoliko teza. Jedna od tih teza, čini mi se vrlo važna je, može se opisati kao u početku bijaše raznoliko. Dakle, to je jedna od teza koja želi prikazati svijet ranoga kršćanstva prvog stoljeća kao vrlo uh, raznolikoga i gdje na neki način ne postoji neka jasna uh, pravovjerna struja, nego postoje to različiti oblici kršćanstva sa različitim svačanjem ovih ključnih problema. Uh, I druga temeljna teza, dakle, ovog Valtera Bauera je to da je ono što mi danas poznajemo kao pravovjerje, uh, na neki način plod djelovanja Rimske crkve koja je tijekom naknadnih kasnijih stoljeća, dakle, potisnula ove druge alternativne oblike kršćanstva. Da dakle, Dakle, ostavljajući opovrgavanje ili o ovim tezama za neku drugu prigodu, sad bih htio nešto reći dakle, o gnostičkim tekstovima. Naime, u ovom popularnom diskursu, već spomenutom nekakvih modernih mitova, vrlo često se spominju apokrifna gnostička evanđelja, i treba reći zaista da uh, su ta gnostička evanđelja ili takozvana evanđelja mahom mlađa od uh, novozavjetnih dakle tekstova i mnogo čemu oni na neki način pokušavaju oponašati u formi i stilu dakle evanđelja odnosno novozavjetne tekstove međutim donose neke poruke koje čine se dakle u duhu znatno odudaraju od onih koje smo dakle, naučeni, dakle, koji su prisutne u evanđeljima. Tako recimo, takozvano Marijino evanđelje stavlja vrlo važnu ulogu, dakle, da je Mariji, za koju mnogi sugeriraju da bi bila Marija Magdalena. Judino evanđelje predstavlja judu kao nekog izabranog isusovog učenika i nositelja nekog tajnog znanja tomino evanđelje pokazuje dakle kako je isus na osobit način tomi predao nekakva tajna znanja i na sličan način iz tih tekstova kao što vidimo pokušava redefinirati dakle, onaj korpus najstarijih, dakle, kršćanskih tekstova. E, možemo reći da zajedničke osobine niza ovih tekstova su sljedeće. Prvo, one kao da na neki način odgovaraju na neku vrstu duhovne radoznalosti o Isusovu životu i donose niz e, slika koje odudaraju od one slike Isusa u Novome Zavjetu. E, jedno vrlo prošireno mišljenje koje, recimo, promovira Dan Brown u svojim dijelima i drugi slični autori je da oni nude neku sliku ljudskijega Isusa. Dakle, ovo je poprilično netočna slika i može se reći da većina apokrivnih Evanđelja upravo stavlja naglasak na neku nadnaravnu dimenziju uh, Isusa i njegove dakle, službe, a ne toliko dakle ovu, uh, ovu ljudskost. Uh, možemo također reći da su ti tekstovi, kao što sam već rekao, uglavnom mlađi od tekstova zavjetnog kanona i većina ih je nastala negdje uh, u drugoj polovici drugoga ili početkom Trećega stoljeća. Ono što je važno za reći da su ih crkveni oci vrlo rano počeli odbacivati kao nedostojne prikaze Isusa i ono što ih sve povezuje da uglavnom sadrže neke vrste doketističkih ideja. E sad što su doketističke ideje? Dakle doketizam je jedna vrsta jedna, jedna ideja misao iz ranoga kršćanstva koja dakle, drži da um, Isus nije na stvaran tjelesni način bio prisutan u tijelu. I možemo reći dakle, da iz tog uh, heretičkog ambijenta ranoga kršćanstva dio te misli je preživio i u islamu sa onom idejom da Isus na neki način nestao da odnosno da nije na križu bio razapet, nego je samo prividno dakle, uh, tamo trpio. Uh, dakle, još neke važne osobine gnostičkoga toga ambijenta uh, su te da se kao što danas možemo reći iz povijesno-kontekstualnog ambijenta, gnostici na neki način bili neka vrsta elitista, zatvorenih u relativno male skupine, koji su smatrali da je a, spasenje ne dolazi po kao u pravovjernome kršćanstvu prihvaćanju dakle otkupiteljske dakle ponude na neki način božje kroz Kristovo djelovanje, utjelovljenje, djelovanje i uskrsnuće, već kroz dakle postizanje nekoga tajnoga znanja nekim unutarnjim dakle posebnim uvidima. Ono što je također interesantno i karakteristično za taj gnostički ambijent je razvoj vrlo živahne mitologije i pokušaj objašnjavanja podrijetla svijeta gdje imamo zaista fantastične genealogije različitih redova i nizova, dakle, bića koji su sudjelovali u stvaranju na razne načine. Nasuprot tomu možemo reći da ovo pravovjerno kršćanstvo zvuči puno manje fantastično, manje mitologizirano i tu stvarno su mnogi stručnjaci primijetili dakle, kao jedno temeljnih distinkcija da su ova ska dakle izvorna evanđelja, vrlo dobro usidrena u povijesnom ambijentu Palestine prvog stoljeća, doćim su takozvana, dakle, gnostičke evanđelje, drugi tekstovi, često na neki način funkcioniraju nekoj vrsti duhovnog vakuma u nekom pomalo fantastičnom ambijentu. E sad, što se tiče ovog odnosa prema tijelu, treba reći da je to jedno od dubinskih razlika u svačanju pravvjernog hršćanstva i gnosticizma, gdje očito to helenističko podrijetlo neke vrste platonističke filozofije je vodilo u gnosticizmu tu ideju razdvajanja duha, odnosno duše i tijela i predstavlja jedan izrazito nežidovski, židovski, ne hebrejski dakle, pogled na stvarnost. U kršćanskoj tradiciji možemo reći da je ova distinkcija između tijela kao lošega počela ili principa i duha kao dobroga također kao one onoj nekoj putanji klatno doživjela svojih svjetlih i tamnih trenutaka. I ako promatramo i novozavjetne tekstove, tijelo kao neka metafora za grešnu silu koja djeluje unutar palog ljudskog tijela, također ima tu te negativan prizvuk. Ipak treba reći da novozavjetni tekstovi i onda ranokršćanska teologija ipak tijelu uz duh i dušu daje dakle neku vrstu pozitivnog dakle ambijenta i čitava ideja uopće ne samo Božjega utjelovljenja nego i sakramentalnog djelovanja prisutnosti crkve dakle apsolutno usprko svim dakle negativnim konotacijama pojedinim dakle daje to pozitivno vrednovanje tijela. No, u tom smislu interesantno je dodati ovo da, da tijekom uh, unutar kršćanske tradicije se ponekad kritiziralo neke od crkvenih otaca tih ranih, pogotovo grčkih, da su na neki način dali preveliku važnost uh, ovim platonističkim, helenističkim idejama i da su na neki način uh, ugrozili cjelovitost stvorenog tog tjelesnog života. Uh, recimo, evo, uh, čuveni kršćanski mislioc uh, Galbert Kit uh, Chesterton je jednom prigodom pohvalio Tomu Akvinskoga da je spasio kršćan kršćansku tradiciju, otkaže od te vrste produhovljujućih sila koje su po njegovim riječima u velikoj mjeri prevladale preko tih ranih grčkih otaca. I on je na neki način bio vrlo kritičan prema tomu, opisujući tu duhovnu tradiciju kao neku vrstu sasušenoga platonizma koja je postala stvar diagrama i abstrakcije, a kaže on ništa nije suprotnije toj abstrakciji nekoj refleksiji filozofskoj od utjelovljenja kao neponovljivog jedinstvenog događaja ključnog za kršćanstvo. Međutim, u obranu tih grčkih otaca ranih treba reći da ako jesu popustili dakle, gnostičkoj napasti ponekada, e, upravo naglasak na važnosti teologije utjelovljenja i drugoga koncepta koji se razvio kao nekakav protuotrov tom gnostičkom svačanju, e, također je plod e, te refleksije unutar toga ranoga svijeta grčkog, dakle ranoga kršćanstva. E, da, ka, da kako radi se tu u, o, o tajstu čovjekova pobožanstvenjenja, jednome vrlo kršćanskom konceptu koji upravo u nasljedovanju dakle kristovo utjelovljenja kroz sudjelovanje u sakramentima i životu Crkve dopušta dakle to definitivno palo i slabo tijelo da se uzdigne dakle i vraća uh, k Bogu. Dakle, treba reći da je unutar kršćanske tradicije upravo utjelovljenje bilo ključno u tom teološkom smislu i od središnjeg značaja ne samo za kršćansku duhovnost, nego i za čitav razvoj civilizacije koja je uh, u tomu nastala. I u tom smislu treba reći da očito kroz povijest katoličko shvaćanje uh, nikad nije shvaćao ljudska bića kao bića koja imaju tijelo kao nešto sekundarno, nego koja se sastoje od tijela uh, i duše, dakle, odnosno duha. Evo, u modernoj kulturi, čime dolazim do ove treće točke, dakle, čini se da je došlo do neke vrste obrata, E, I onda danas kad govorimo o gnosticizmu, postoji naravno više pristupa. E, dakle, možemo reći da kao što antropolozi i povisniče religije primjećuju na području Irana i Iraka, dakle e, još uvijek postoje neke male skupine koje su vjerojatno jedini ostaci onih kasnoantičkih gnostika, ali oni da kako nisu nekakva ozbiljna stavka ni u brojčanom smislu ni u smislu njihovog utjecaja. Međutim, s druge strane čitav niz gnostičkih tendencija misli i ideja također se pojavljuje u ambijentu zapadne dakle, civilizacije. Zapadne svijeta i rekao bi da postoji nekoliko područja gdje je on najjasnije prisutan. Dakle, ponajprije, kao što sam već rekao, to je na području takozvanog New age područje koje je Pater Josip Blažević i njegovi suradnici u više navrata čini mi se zgodno obradio i u tom smislu upućujem na, na njegove knjige, odnosno tekstove za tu cijelu stvar. Uh, onda jedna druga dimenzija je koju je uočio jedan od proučavatelja uh, ranog agnosticizma, Hans Jonas, da se u stvari u modernom nihilizmu i relativizmu na neki način vidio obnova onog starog agnostičkog pesimizma. E, također, totalitarne ideologije kojima se bavio Erik Föglin, proučavatelj gnosticizma, bile bi još jedan od oblika uskrsnuća gnosticizma danas. I tako Föglin kad govori o e, političkim religijama, u stvari vidi u korijenu nacizma i komunizma uskrsnuće gnostičkih ideja o mogućnosti eshatona kao imanentnoga, dakle stvaranja Božjega kraljevstva, nekom vrstom volontarizma i odbacivanja dakle, ove stvarnosti na neki način sakramentalnosti e, života. Uh, potom, uh, gnosticizam sasvim sigurno je prisutan u različitim oblicima nečeg što možemo pisati kao liberalno kršćanstvo, dakle i tu u tom smislu to je možda najneprimjetnije ali sasvim sigurno prisutan oblik obnove gnostičkih ideja gdje je kroz različite otklone od tradicionalnih središnjih pojmova kršćanske teologije kao što su grijeh otkupljenje utjelovljenje uskrsnuće i drugo danas vidimo te nekakve obnovu gnostičkih dakle elemenata u idejama stvaranja nekakvog sveopćeg ljudskog zajedništva zaštite prirode nekakve divinizacije prirode i slično na Radi se često o ljudski gledano vrlo dobronamjernim i um, hvale vrijednim dakle idejama i inicijativama, međutim, u teološkom smislu oni vrlo često stoje na vrlo skliskom i opasnom terenu. I konačno čini mi se par ekselans, uh, oblik obnove gnostičkih ideja danas prisutan je u rodnoj ideologiji koja upravo u ovom svojem razdvajanju duše i tijela, da tako kažemo, tradicionalnim rječnikom uh, u m, dakle, sad, novim okvirima, identiteta, roda spola i tijela, na neki način pokazuje upravo slične karakteristike, karakteristike dakle, srodne sa onim ranim gnosticizmom. Um, dakle, u mnogo čemu, premda naravno ne postoji nikakav direktan kontinuitet tih gnostičkih ideja iz kasne antike i ovih modernih ideologija, čini mi se da je upravo iščitavanje crkvenih otaca i podsjećanje na raspravu sa agnosticizmom u ranome kršćanstvu, jedan dobar okvir za razumijevanje niza tih pojava uh, i njihovog dakle mjesta u društvu u dijalogu sa kršćanstvom danas. Odnosno, čak moram priznati, čudi me, do sad nisam vidio neku jasniju teološku refleksiju u kojoj bi dakle, se upozorilo na gnostičke elemente dakle, u ovim novim ideologijama. U tom smislu čini mi se da čitanje otaca je vrlo korisno, jer njihovi vrlo jasni pojmovi i naglašavanje važnosti središnjih elemenata kršćanske vjere, kao da su znatno korisni od današnje zamučene slike, gdje u ovom dijalogu i kršćanski mislioci vrlo često čini mi se u dobro nakani ulaze na neki način u dijalog, prihvaćajući pojmove i koncepte koji su strani e, tradicionalnom dakle, kršćanskom shvaćanju stvarnosti. E, također povijesno iskustvo propasti gnosticizma sa svojim elitizmom, zatvorenošću, izbjegavanjem nekakvog aktivnog angažmana u smislu karitasa, e, organizacije crkvene i drugih konkretnih elemenata života dakle, crkve kao zajednica i tijela upozoravaju na to kamo vodi prihvaćanje dakle, tih ideja i tendencija i u vjerojatno dakle suvremenoj crkvi no, e, u tom smislu, dakle, evo, podsjećam na, na, na pojam pobožanstvenjenja kao jedan e, tradicionalni kršćanski kontekst iz, dakle, ranog kršćanstva, odnosno kasne antike, koji počiva na utjelovljenju i upravo naglašavajući neponovljivost, kako je rekao Chesterton, ovu neabstraktnost ideje utjelovljenja, neponovljivost, dakle, e, ovih događaja spasenja kao autentičan oblik kršćanske duhovnosti i odgovora, dakle, na ova pitanja. E, I sad, kad već spominjem Chestertona, čini mi se zgodnim upravo zaokružiti sa jednim njegovim citatom koji kaže, dakle, govoreći o ovome kako ove nove ideje zbunjuju, jer nije njihova narav jasno prepoznata, kaže Chesterton, devet od deset takozvanih novih ideja jesu naprosto stare pogreške. Katolička crkva ima kao jednu od najvažnijih zadaća spričavati ljude da čine te stare pogreške, da ih čine uvijek i nanovo, trajno, kao što to ljudi čine kad su prepušteni sebi. I ona dogmatski brani čovečanstvo njegovih najgorih neprijatelja, kaže Chesterton, tih sjedih, užasnih, proždirućih čudovišta, starih pogrešaka. Dakle, evo, čini mi se ovo kao prikladan citat koji zaokružuje ovaj vrlo kratak i sažet pregled. I e, završivši time, evo još jednom e, zahvaljujem svima koji su nam do sada se javili sa svojim komentarima i evo pozivam da e, nađete li nešto u ovim novim, dakle povijesnim četvrtima što vas je zaintrigiralo da nam se javite, i upozorite da biste željeli da ih da te teme ili neke teme po vašem izboru dodatno obradimo. Evo hvala vam lijepa na pažnji.